Velik faktor igra i ljubav na prvi pogled. Mislim da postoji. Da sam drugčijeg mišljenja ne bi uopće dolazio. Pa tek čekam tu ljubav na prvi pogled, bila sam u vezi sada 7 godina. Ja te sriće. Jesam rekla to, ili? Ako i dalje čekaš, već smo se sreli, mislim da mi sudbina nije baš bajna. Vidit ćemo. A dobro, aj. Jel ti ne vjeruješ u ljubav na prvi pogled? Vjerujem na zaljubljenost u prvi pogled. Na zaljubljenost u prvi pogled. Ljubav je malo ipak jača i teža riječ. Je, apsolutno, ali ima. I u prvom pogledu je ima. U toj noćima sigurno. Jesi slatko riječi, tako samo na riječima, ili? Ma i na djelu. Oči su ogledalo duše i kad se čovjek zaljubio, mislim da se treba zaljubiti u pogled u oči.